Dobro večer, ja sam Zdravko Mamić, ovo je moj buraz Mario i naš čovjek Nightmare. Predstavljamo i Tunja naravno na bitovima, mi smo Sparta, predstavljamo Spartu kao underground scena Slavonskog Broda. Jedne divne jeseni, to je bio beatbox. Na Juli beatbox, Zdravko Mamić bacio, mi smo rekli, jebate mali, aj doći kod nas onu. Hodam svojom ulicom u kvartu isto šema, sunce grije 35, Ivan i nikog nema, reko šta ću danas radi, gledam broj u telefonu, vruće mi je bate kao spermi u kutronu, obrisao znoj što me cijelo vrijeme muči, ma jebeš ovo ode bolje nešto pisat kući, počeo sam ludit, bolje pravi čir, jer ovdje je još gore, nemaš nikad vlastit mir, pa se pokupim odavdje jer ne želim biti koma, odrastao sam sine i postalo je koma, samo viču oko mene kad ćeš ići radit, a koliko toga potroše ja ne mogu zaradit, popistio nas skroz i odlijepio na ziku, pusti dobar beat da nabacimo sliku, udri brigu na veselje i za tebe ima mjesta, skači brate gore kada predstavljaš se cesta, hodam svojom ulicom meno onaj tamo lik, i još od prošle godine ja na njeg imam pik, izvuko se na mene i svalio krivicu, pa ga opalim sa nogom i bacim u živicu, sve se vraća, sve se plaća, smijeh ko u vicu i cijelu svoju plaću, sjebo sam u bircu, tako se to desi kada krene nemošta. Kroz koju godinu nakon toga je došao i album. Album Sparta, nemamo imena, samo je Sparta. I album sadrži 10 traka, 11 je bonus, njihova prva snimka, gdje su im još dječji glasovi. Slijedi definicija jer osjećaj glazbu stvara. Slijedi definicija jer osjećaj... Ne, ponovno. Slijedi definicija jer osjećaj glazbu stvara, ako nema šta za reći logično je... Slijedi definicija jer osjećaj glazbu stvara, ako nema šta za reći logično je, nemaš dara, samo lupaš prazni reči, obljedno je bez komentara, nemaš mašte, nemaš ništa kako je. Jer mašta otvara sve putove i sva vrata, budi majstor od zanata lirikom, pobi ga da pobi svaki argument, svaka laž u vodu pada, druga dimenzija hip-hopa, to je snaga undergrounda. Onako pravo je, naša oprema je nula, iz priloženog vidim vi ste jarak, mi smo kula. Moja prva snimka Ovo je njegova prva snimka. je bila sa 12 godina i tad sam imao prvi nastup s njima. On je znao naše tekstove, a mi smo bili svirali na kupalištu. I ja vam da smo nešto komario, preko ti znaš naše tekstove. On je bio klinac i još jedan je bio klinac s njim, evo. I onda smo ih dovukli duž gore na vinu i on se drogao cijelu stvar, a mi smo sam bekove davali. Ja sam rekao, moram s vama jedan band napraviti, Sparta kreće šešće, u vrlogu na kavi sada sjedimo i češće, učimo i učimo, bacamo, tako da se krivove, rečima razbacamo, ština, zovuna, mikrofone tina, pa ću reći sve što hoću, nema granica Martina, ja žderem ova rep, prije skola mikrožile kao ako koliko zveremo se slavonski tekile, ovo nije za debile, već za moje drage ljude, život sjeće vatra peći, ovi ošnici nek sude, ali dalje se trude, pa se uporno i bore, i od nekih malih stvari sebi zadovoljno stvore, riječi govore, ove riječi znači puno, od moga prvog teksta kada ovdje srka puno, predstavljam underground sve onako kako je, Sparta prva crta rata na opaka slove. Da pokušaš hvala cijeloj Brlog familiji što smo uopće primili kod sebe, što smo se našli u to vrijeme prije točno nekih, ajmo reći, 5 godina. I hvala svima što su mi pomogli, što su me razumjeli i što su mi dali priliku da ostvarim svoj san kao MC.